Mi smo locirali problem i zajednički uspjeli da uz pomoć donatora nabavimo aparat koji će, nadam se, koristiti svim osobama sa invaliditetom koji imaju potrebu za reproduktivnim zdravlju. Mi ćemo i dalje podržavati ovakve projekte, bit ćemo partneri u njima, ali istovremeno apelovati na ministarstvo zdravlja a i na nadležne lokalne samouprave da pomognu svim onim osobama, koji je ovaj vid e, pomoći potreban.